U Bregovljanama uz Krijes proslavljeno i Vanje. Krenule prijave za popisivače i kontrolore za ovogodišnji popis stanovništva. Ivanić-Grad najavio kako kreće s ovrhama za dugovanja za uređenje voda te komunalnu naknadu. Ove godine Jask Art Festival održat će se na novoj lokaciji. Najavljena gradnja novog trgovačkog kompleksa u Zelini. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate podnevne vijesti televizije Zapad. Povodom blagdana Svetog Ivana u općini Pušća u Bregovljanama zapaljen je Ivanjski krijes. Mještani su uz muziku i domaće delicije pored kapele Svetog Andraša proslavili Ivanje. Proslava Ivanja i paljenje krijesa u Bregovljani obilježavala se do Drugog svjetskog rata. Ovu tradiciju mještani su ponovno obnovili u 90. godinama, a sada na inicijativu novog načelnika organizacija je podignuta na višu razinu. I mi smo to počeli 90. godine, tu je bila šikara jer je to bilo privatno vlasništvo, sad je to u vlasništvu župe Svetog Jurja i onda je bil prvi krijes kod kapele Majke Bože Čiselske 90. godine. I od onda mi držimo tu tradiciju, jedino smo prošle godine prekinuli radi korone. Evo, hvala Bogu, do sad nam je bila sponsor načelnica bivša Anđela. Evo sad je novi načelnik, gospon Bernadić, htjel da se to pokrene malo više, angažirali je i druge udruge. Da, trebamo njegovati ove stare običaje koji su već godinama tu u našoj općini. A znate sami kako vele, bolje da umre selo nego običaj. Malo još kad padne mrak, bumo zapalili kres, tu su naši vatrogasci da osiguraju to. Naši bregovljanšćani sa udrugom žena i malom pomoći od općine su organizirali lijepo druženje, malo budu svi pojeli, popili. Kres je zapaljen u blizini kapelice Svetog Andrijaša, koja je danas u ruševinama uslijed udara nekoliko potresa, među kojima je velikog od prošle godine. Ostatki kapelice Svetog Andrijaša, koliko je star nema, evo župnik Franjo Tkalčec kad je bil blagoslov križa, on je rekao da ne postoji zapis od kad je ta kapelica. Ali u 18. stoljeću je stradala u potresu, onda opasana sa ovim obručem kad se vidi, sad je u ovom potresu isto. Od starine ovi običaji se vežu uz 24. lipnja, kada je padao ljetni suncostaj, odnosno uz žetvene običaje i početak ljeta. Javni poziv za ovogodišnji popis stanovništva raspisan je na temelju članka 19 Zakona o popisu stanovništva, kućanstava i stanova u Republici Hrvatskoj. Prijave za popisivače i kontrolore traju od 23. lipnja do 15. srpnja 2021. godine. Javni poziv upućen je zainteresiranim kandidatima za podnošenje prijava za posao popisivača i kontrolora u drugoj fazi provedbe popisa stanovništva, kućanstava i stanova u Republici Hrvatskoj 2021. godine. Druga faza provedbe u kojoj će sudjelovati popisivači i kontrolori provešće se na području Republike Hrvatske od 27. rujna do 17. listopada 2021. godine. Iznimno, popis će se moći provoditi najduže do 29. listopada ako se ustanovi da do 17. listopada nisu popisane sve popisne jedinice. Popisivači obavljaju popisivanje svih popisnih jedinica koje nisu samostalno popisane, osobnim intervjuom sa stanovništvom pomoću elektroničkih uređaja, te obavljaju kontrolu podataka prikupljenih u prvoj fazi popisa koja će se provoditi od 13. do 26. rujna samostalnim popisivanjem stanovništva elektroničkim sustavom e-građani. Kontrolori nadziru rad određenog broja popisivača te im daju smjernice za rad. Tijekom trajanja popisa s njima održavaju sastanke i pružaju im metodološku pomoć, kontroliraju točnost i obuhvat prikupljenih podataka te obavljaju druge poslove utvrđene metodologijom popisa. Zainteresirani kandidati za sudjelovanje u popisu trebaju na mrežnim stranicama popisa www.popis2021.hr popuniti prijavu za popisivača odnosno kontrolora odgovarajući na pitanja o osobnim podacima, iskustvu, poslovima anketiranja, informatičkoj pismenosti te na demografska pitanja. Donosimo obavijest o ovrhama u Ivanić-Gradu. Naime, grad je 23. lipnja 2021. godine krenuo s ovrhama na novčanim sredstvima za dugovanje za naknadu za uređenje voda te komunalnu naknadu svim fizičkim i pravnim osobama koje imaju dospjeli dug na 31. prosinca 2020. godine.
temeljem Zakona o financiranju vodnog gospodarstva i programa rada na poslovima obračuna i naplate naknade za uređenje voda za nekretnine na koje se naplaćuje komunalna naknada na upravnim područjima grada Ivanić-Grada, a nakon upozorenja Hrvatskih voda o nepokretanju postupka naplate dospjelih obveza, grad obavještava sve dužnike da 23. lipnja 2021. godine kreće s ovrhama na novčanim sredstvima za dugovanje za naknadu za uređenje voda te komunalnu naknadu svim fizičkim i pravnim osobama koje imaju dospjeli dug na dan 31. prosinac 2020. godine, te su u tijeku 2021. zaprimile opomene. Ovrha se neće pokretati ako je dug podmiren do 21. lipnja 2021. godine. Ivanić grad poziva sve pravne i fizičke osobe da podmire dospjelo dugovanje kako bi izbjegli pokretanje prisilne naplate. Nakon jednogodišnje pauze zbog pandemije koronavirusa, Jask Art Festival ove se godine nastavlja. Prilika je ovo da svi ljubitelji klasične glazbe, ali i glazbe uopće, uživaju u profesionalnim izvedbama poznatih svjetskih melodija. Festival se ove godine održava na drugom mjestu nego inače. U organizaciji Centra za kulturu Jastrebarsko i uz pokroviteljstvu gradonačelnika grada Jastrebarskog Zvonimira Novosela u tijeku je četvrti Jaska Art Festival. Riječ je o festivalu klasične glazbe koji je postao tradicionalan radi unapređenja društvenog i kulturnog života grada kao i jaskanske turističke ponude. Jaska je poznata po tome da ima jako puno glazbenika, ima jako puno akademski obrazovanih umjetnika u području glazbe. Podloga toga su i brojna, evo šest puhačkih orkestara koje imamo na području grada i mnogobrojni samostalni umjetnici. Evo ovo je prilika da i mladim naraštajima, ali i onima koji se time bave, priuštimo malo klasične glazbe, malo užitka. Nakon što je ansambl Acoustic Project svečano otvorio događaj, red je došao na Mobilis kvartet saksofona, koji se okupio na studiju u Beču i djeluje već 11 godina. Večeras smo pripremili program koji počinje sa Vivaldijem, pa nekoliko suvremenih kompozicija za saksofon od austrijskih skladatelja, kao što je Theodor Burkali, francuski Eskeš, a završit ćemo sa Bachom. Ovo je prva godina da se Jask Art Festival održava u perivoju dvorca Erdedi. Do sad smo bili u sakralnim objektima, u crkvama, što je također bilo jako čarobno i imalo neku posebnu čar, ali ove godine mislim da smo napravili jedan iskorak više i približili se možda široj masi i većem broju slušatelja i gledatelja. Iz grada ističu da je Jask Art Festival festival s kvalitetnim i kreativnim umjetničkim sadržajem koji iz godine u godinu zadovoljava sve ljubitelje klasične glazbe, ali i ljubitelje glazbe uopće. U gradu Svetom Ivanu Zelini zadnjih se godinu dana odvija ekspanzija trgovačkih centara. Dok su neki projekti završeni ili u tijeku, iz grada stiže najava gradnje novog kompleksa s dovoljnim brojem trgovina, velikim parkiralištem i drugim sadržajima koji će sigurno zadovoljiti potrebe Zelinčana. U Svetom Ivanu Zelini gradit će se još jedan veliki trgovački kompleks. Radi se o retail parku na parceli bivšeg Trudbenika u Zagrebačkoj ulici. Prema informacijama tvrtke Eurocode koja je razvila koncept, trgovački kompleks nosit će ime City Park Zelina i prostirat će se na 7393 metra kvadratna. Evo nedavno je otvoren novi trgovački centar Špara. S druge strane, pri samom završetku je proširenje trgocentra, koji će pored robe široke potrošnje imati još dodatnih dućana, a najavljena je još jedna velika privatna investicija izgradnje jednog city parka, gdje će biti jedan veliki dućan i 5-6 manjih dućana. Znači, ponuda za naše građane će se bitno obogatiti. Koščec priznaje da su se građani do sad najviše žalili na to da u Zelini nema dovoljno trgovačkih centara. Da se nema gdje kupiti. Nije sad problem samo sa potrepštinama za kuću, nego sa nekim drugim potrebama za kuću, za stan, za opremanje vrta i slično. Pa evo, ja vjerujem da će sve ovo što će biti izgrađeno u sljedećih godinu dana našim građanima dati mogućnost da zapravo sve svoje potrebe zadovolje na području našeg grada. Biće to trgovine, prehrane, tekstila, mode, kućnih potrepština, namještaja kao i kafić, dječje igralište i drugi sadržaji. O veličini ovog kompleksa najbolje govori i podatak da će biti izgrađeno čak 185 parkirnih mjesta. Početak gradnje trgovačkog centra predviđen je tijekom ove godine.
Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja podnevnih vijesti. Pratite nas ponovno u 17.30, a do tada ugodan dan i doviđenja.